Newtonov zakon kaže da je sila jednaka masa puta ubrzanje. Fit Vibes prava napravljena je u skladu sa ovom formulom. Naime, snagu i izdržljivost tijela na prirodan način možemo povećati dodavanjem više mase, odnosno tegova, prilikom klasičnih treninga u teretani. Međutim, ukoliko se poveća ubrzanje, to jest vibracija prilikom treninga, može se dobiti isti efekat, tvrde stručnjaci. Tako djeluje ova vibraciona sprava, koja osim unapređenja snage i izdržljivosti tijela, može i da umanji posljedice koje se prilikom dodavanja opterećenja mogu odraziti na skelet, tetive, stopala i ligamente. Sprave koje koriste vibracijsku tehnologiju su predviđene, iz početka su napravljene da pomognu astronautima koji provode više dana u svemiru, da im omoguće bolje spremanje kako bi duže izdržali to vrijeme gore bez gravitacije. Što znači da ona koristi ubrzanje, koristi te sitne vibracije koje refleksno djeluju na mišić i na taj način omogućuju isti efekat, ako ne i veći, kao neko težinsko opterećenje. Te vibracije se prenose na mišić. Mišić je, ima refleksan odgovor u vidu nesvjesnih, to jest prirodnih kontrakcija mišića. I ako stavimo frekvenciju od 20 do 60 Hz, mišić toliko puta, odnosno mišićna vlakna, toliko brže se grče, na taj način dobijamo utjecaj opterećenja na mišić. Na ovoj spravi mogu se raditi vježbe za cijelo tijelo. To mogu biti klasične vježbe poput sklekova, čučnjeva, iskoraka ili trbušnjaka, koji uz efekat vibracije daju mnogo bolje rezultate, ali su i mnogo zahtjevnije za izvođenje. Ujedno postižemo i trening sa težinskim opterećenjem, imamo odličan utjecaj na fleksibilnost, na komplet utjecaj na mišiće koji jačaju kako vanjski dio tijela, tako i unutrašnji, tako i mišiće stabilizatore. Zatim koordinacija, stabilnost, ravnoteža. Ta vibracija također pozitivno utječe na poboljšavanje cirkulacije krvi, znači u neki periferni dio organa, mišića koji krv rijeđe dolazi, vibracije utječu na način da poboljšavaju cirkulaciju, samim tim i limfu. Kroz limfu imamo detoksikaciju organizma. Također vibracije pozitivno utječu na nervni sistem, tako da nas onako malo i kroz trening i opuštaju. Za razliku od klasičnih treninga koje je poželjno praktikovati bar 3 puta sedmično, na vibracionoj spravi dovoljno vježbati 2 puta u toku nedjelje. I vrijeme vježbanja je prilično kraće. Treneri kažu da se za pola sata do 45 minuta ovakvog treninga postižu jednaki rezultati kao tokom sat ili sat i pol vremena treninga u teretani. Treba još istaknuti da te vibracije refleksno djeluju na naša mišićna vlakna, na cijeli mišić. Na taj način angažujemo 100% aktivnog mišića koji treniramo. Za razliku od konvencionalnog vježbanja gdje se nekim treningom može da angažuje od 60-70, maksimalno 80% mišićnih vlakana, uvijek je teško aktivirati voljno, svjesno cijeli mišić. Ovdje se radi o našem refleksnom odgovoru gdje ta vibracija utječe na kompletan mišić, tako da ga aktiviramo u 100% procentu. Na Fit Vibe-u mogu vježbati i rekreativci i sportisti, jer se opterećenje lako prilagođava. Kao kontraindikacije navode se visok krvni pritisak i kardiovaskularne bolesti, proširene vene, problemi sa bubrezima, te povrede i lomovi. Kao i za svako vježbanje, znači treba se posavjetovati sa stručnjakom, treba se konsultovati sa trenerom kad je u pitanju vježbe, znači da preporuči kako, na koji način, koje metode vježbanja nas pravi, kao i uopšte vježbanja, a također treba reći o ishrani, da je to opet nešto što prati i trening i zdrav način života. Na kraju treninga vježbač može da legne na spravu i uživa u opuštajućoj masaži. Tijelo će se na ovaj način odmoriti, smanjit će se mogućnost upale mišića, a poboljšat će se cirkulacija tijela.